Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Još jedan utorak, još jedan pravi smjer. Evo što smo za vas večeras pripremili. Oboljeli od multiple skleroze obilježili svoj dan. Varaždinskim ulicama organiziran mimohod umirovljenika povodom obilježavanja Međunarodnog dana starijih osoba. U Čakovcu održan 27. nogometni kamp djevojčica i dječaka pripadnika nacionalnih manjina. Oboljeli od multiple skleroze u Hrvatskoj obilježili su svoj nacionalni dan. S ciljem podizanja svijesti o ovoj autoimunoj bolesti, tim je povodom na Franjevačkom trgu u Varaždinu održana javnozdravstvena kampanja. Multipla skleroza, kronična je upalna bolest središnjeg živčanog sustava nepredvidljivog tijeka. S njome u Hrvatskoj živi oko 7000 ljudi, od čega njih oko 300 se liječi u općoj bolnici Varaždin, gdje se primjenjuju sve linije liječenja, od dijagnostike do terapije. Brojke su zaista alarmantne i ja bih rekla, nažalost, bolest dijagnosticiramo u sve mlađim dobnim skupinama. Dakle, od 18 godina do 30-ak imamo jedan zaista velik broj pacijenata. Ove pacijente starije životne dobi su nažalost i značajnijeg invaliditeta, jer do prije nekoliko godina nismo imali adekvatnu terapiju za multiplu sklerozu, tako da su nažalost bolesti otišle u tu sekundarno progresivnu fazu kad su već manje mogućnosti liječenja, odnosno kad je napredovanje invaliditeta značajno. Danas sa tom, to se zove visoko učinkovitom terapijom, ipak naši pacijenti imaju puno veće mogućnosti. U suradnju liječnika i pacijenata, koja je vrlo važna, te vrhunsku skrb koju dobivaju u Varaždinskoj bolnici, velika potpora oboljelima je Društvo multiple skleroze Varaždinske županije, koje djeluje od 2002. godine i trenutno okuplja 152 člana. Nacionalni dan multiple skleroze bio je prigoda za predstavljanje njihovih projekata, kao i rukotvorina koje rade na svojim kreativnim radionicama. Preko puno projekata smo razne aktivnosti obavljali, što predavanja stručnjaka raznih, od neurologa do ginekologa, da tak velim, psihološke radionice su tu bile. Još uvijek imamo trogodišnji program Korak u zajednicu, preko kojih je, ja volim spomenuti, mobilni tim koji smo osnovali, gdje psiholog i socijalni radnik ulaze u kuću oboljele osobe da se vide bilo kakva pomoć ako im treba. Ne smijem zaboraviti da smo od prošle godine licencirani pružati usluge osobne asistencije, jer je donesen zakon o osobnoj asistenciji i trenutno imamo 26 korisnika koji koriste uslugu osobne asistencije, da li 4 sata ili 8 sati. Ljudi dođu, tu su nekakva informacija, puno toga ne znaju. Ona prava koja mogu ostvariti, nemaju pojma, tu mogu sve saznati. Liječnici su tu da nas liječe, njima je to bitno i hvala im na tome, ali ovo što u udruzi saznaju, mislim da im znači puno. Društvo multiple skleroze Varaždinske županije u svom radu ima veliku podršku grada Varaždina i Varaždinske županije. Multipla skleroza je bolest sa tisuću lica, sa puno nevidljivih simptoma i naša je dužnost i prvenstveno odgovornost da progovorimo o toj bolesti kako bi jednostavno ljudi koji su oboljeli na neki način bili lišeni stigmatizacije i predrasuda, i ono na čemu moramo intenzivno raditi, to je da postanemo tolerantnije društvo, društvo bez predrasuda koje maksimalno uvažava sve građane bez obzira sa kakvim izazovima, bolestima se oni susreće. Grad Varaždin svake godine aktivno pomaže udrugu oboljelih od multipla skleroze i ove godine smo izdvojili za njihov program Aktivno živjeti sa multipla sklerozom 5800 eura i upravo je to bitno kod te bolesti. Dakle, to je nažalost jedna podmukla bolest koja se nažalost ne može izliječiti, ali sa aktivnošću može se održavati razina da se bolest ne pogoršava. I upravo iz tog razloga mi dajemo novce za ovaj njihov program.
Ova autoimuna bolest javlja se u svim životnim dobima. Žene oboljevaju dvostruko češće od muškaraca. Bolest često počinje i prije prvog kliničkog simptoma koje variraju od osobe do osobe. Uz kliničku sliku u dijagnostici je nezaobilazna magnetska rezonanca. Bolest se najčešće manifestira sa vidnim ispadima, dakle to je taj optički neuritis ili upala vidnog živca. Kad se pacijent evo ujutro probudi, ne vidi na jedno oko, odnosno zamućeno mu je, bolni su pokreti očiju i to je jedan od najčešćih simptoma. Često bolest ostane neprepoznata jer kod nekih pacijenata bol može početi trncima u nogama. Dakle to je ili slabost ili trnci u nogama. Naravno da se često razmišlja o nekakvoj drugoj patologiji, recimo nekakvoj bolesti kralježnice koja je isto danas pošast u sve mlađim dobnim skupinama. Tako da to su isto neki simptomi koji često onda promaknu pa se pacijenti relativno kasno javljaju u neurološke ordinacije. Drugo može biti utrnutost jedne strane tijela, smetnje govora, ravnoteža, to su isto poremećaji koji često se javljaju u mlađoj životnoj dobi. Dakle, to su ti vidljivi simptomi, a jako je puno tih nevidljivih simptoma od jednog teškog i kroničnog umora, smetnje na području kognicije, emotivnom planu. U zadnje vrijeme strašno puno govorimo i o problemima seksualne, odnosno urinarne disfunkcije, jer to su problemi s kojima se ti pacijenti isto susreću, a koji su često tabu tema, pa smo na našim neurološkim kongresima otvorili dosta i te teme da se pacijenti isto znaju da je to isto dio kliničke slike multiple skleroze, da i o tome trebamo razgovarati. Cilj akcije bio je podići svijest o multiple sklerozi kao globalnom problemu te informirati javnost o izazovima socijalnih barijera i stigme zbog kojih se oboljeli mogu osjećati neshvaćeno, usamljeno i izolirano. Iako za MS nema lijeka, uz današnje se terapije znatno može podići kvaliteta života oboljelih. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana starijih osoba i ove je godine organiziran mimohod umirovljenika varaždinskim ulicama i trgovima u kojem je sudjelovalo 200-tinjak umirovljenika. Članice i članovi Saveza udruga umirovljenika i starijih osoba Varaždinske županije i ove su godine organizirani mimohodom brojnih umirovljenika varaždinskim ulicama i trgovima proslavili Međunarodni dan starijih osoba koji se obilježava prvog dana u listopadu. Odjeveni u narodne nošnje iz krajeva županije iz kojih dolaze, sudionici povorke okupili su se na Kapucinskom trgu u Varaždinu, te potom krenuli prema Franjevačkom trgu, gdje ih je ispred županijske palače dočekao župan Varaždinske županije Anđelko Stričak. Na području Varaždinske županije živi oko 160 tisuća ljudi, od toga je svaka peta osoba starija od 65 godina. To su oni koji su gradili naše općine, gradove i županiju i upravo zbog njih i njihovog rada smo jedan od najnaprednijih kutaka Republike Hrvatske. To mi je prilikom kazao župan Stričak. Županija vodi posebnu brigu o njima. Redovito surađujemo sa svim njihovim udrugama, sa savezom. U proračunu izdvajamo određena sredstva, ali naravno da tu ne planiramo stati. Kao što vam je poznato, županija je prije nekih 3-4 mjeseca krenula u jedan program Županija prijatelj zlatne dobi, gdje bi na jednom mjestu najprije, odnosno jednom dokumentu, naveli sve što sad pruža upravo našim građanima starije dobi, potom bi si dali neke ciljeve, potom bi utvrdili na koji način sve to unaprijediti, jer kao što sam već naglasio, to su upravo oni koji su stvarali ovo područje i smatram da prema njima moramo isto kao prema našim najmlađima, a prije tjedan dana smo otvorili, to jest postavili na zgradu županijske palače ploču Županija prijatelj djece, na isti takav način pristupiti i njima, jer oni to zaslužuju. Tajnica Saveza udruga umirovljenika i starijih osoba Varaždinske županije Verica Hižar među ostalim je istaknula kako je upravo druženje članova najbitnija aktivnost svih umirovljeničkih udruga. Druženja starijih osoba koja su veoma bitna za tu populaciju našu, znači to su umirovljenici i starije osobe od 65 godina.
pokušavamo da im uljepšamo život, a to sve ne bi mogli bez potpore, velike potpore, financijske potpore županije i posebno našeg župana kojega moramo posebno pohvaliti za suradnju. Jednostavno, umirovljenici, ova populacija se još uvijek druži. Današnji mladi se više ne druže, oni nemaju vremena, oni razgovaraju s mobitelima. A mi još uvijek, evo, naši umirovljenici peku kolače, sjednu zajedno, mi imamo zato ta druženja da se jednostavno ljudi povežu, da razmjenjuju svoja iskustva i mladi bi puno bi im dobro došlo da razgovaraju sa ovim umirovljenicima jer bi puno toga saznali. Među brojnim članovima udruga s područja županije mimohodu su se priključili i članovi udruga umirovljenika grada Varaždina, a koji se uvijek rado odazivaju na ovakva obilježavanja i slična druženja. Mi smo inače okupljeni u savezu. Imamo 32 udruge na teritoriju Županije Varaždinske, preko 7.500 umirovljenika i mislim da je to određena snaga koja može pokrenuti sve one umirovljenike koji misle da ne mogu dalje na normalan način živjeti povukavši se u svoje kuće, mirujući, gledajući televiziju. Međutim, društveni život je nešto što treba njegovati. Familija je ono gdje nam je ćelija, međutim svi mi imamo potrebu da budemo u društvu osoba koji su naši vršnjaci, koji imaju nekako isto mišljenje, različita mišljenja, sve je to dobro došlo kad se sretnemo na našim sastancima. Udruga inače ima cijeli program i niz programa tijekom godine. Ovo je samo jedan od njih. Osim ljetovanja koje se organizira, organizira se kajkavijada i različiti drugi programi koji su prigodni, evo, kao što je i ovaj danas. Prema riječima župana Stričaka, suradnja sa udrugama i saveza nastavlja se i dalje planiranim projektima. Ovih dana krećemo u jedan pilot projekt, to je recimo informatičko opismenjivanje ili obrazovanje starijih osoba. U sljedećih mjesec dana krenut ćemo sa prvim grupama u Varaždinu, Ivancu, Ludbregu, u Novom Marofu. Grupe će biti od 15 do 20 umirovljenika, odnosno starijih osoba. Ako se to pokaže kao jedan dobar projekt, iduće godine ćemo omogućiti pohađanje tog tečaja svima. U narednim minutama donosimo vam priču o čovjeku koji svake godine bez popratne logistike na dva kotača prijeđe tisuće kilometara, a sve kako bi odao počast poginulim suborcima i kako bi uspomenu na njih te sjećanja na godine Domovinskog rata prenosio na iduće naraštaje. Da se ne zaboravi. Ove godine, povodom obilježavanja 15. obljetnice ulaska Republike Hrvatske u NATO savez, biciklom je putovao čak do Brisela. Gospodine Ivica, vi ste dakle prije nekoliko mjeseci, točnije u travnju mjesecu, krenuli put Brisela i to je zapravo prvi puta da se netko odlučio potpuno sam bez konkretne logističke potpore krenuti na tako dalek put biciklom, a sve povodom obilježavanja 15. obljetnice ulaska Republike Hrvatske u NATO savez. Da, točno. To je 15. godišnjica NATO saveza. Ja sam odlučio taj poduhvat, pothvat, kako mu ga nazvali, samostalno, naravno, uz potporu Ministarstva obrane, Udruge Senegalske brigade i Županije Međimurske. Izazovno je bilo definitivno. Psihički, koja je bila najveća poanta, je bila psiha, stabilnost, sve to izdržati. Fizički sam bio ovak inak spreman, tako da bilo je izazovno jako. Vi ste uspjeli put koliko dug preći u 10 dana? Put je bio 1509 km po Google Mapsu. U stvarnoj slici na GPS-u je 1586 km, jer idete zaobilaznim putovima kod našalje cesta, ne, zakon kroz Njemačku, Nizozemsku, tako, ne možete baš svugdje s biciklom proći. Ali to je to, u biti 1500 neke godine. A ono što znam da ste imali takozvani plan A i B, što zapravo to znači i koje je na kraju prevagnulo? Bili su plan A i B. Plan A je ona osnovni plan, znači sama crta gruba na Google Mapsu, Varaždin, Brisel, ruta koja se kretala.
Plan B je bio ključan koji uvijek radim u pokretu, stvarnoj situaciji na terenu, kako mi to velimo u vojsci, vremenski uvjeti koji odlučuju i moja fizička sprema tih dana. Jer prvi dan je bilo do Varaždin za Grac, 155 km, drugi dan je bilo Grac, Grasov se zove mjesto, neplanirano, to je plan B, zbog vremenskih uvjeta, 386 km. I onda sam tak dalje dionice prema vremenskim uvjetima radio. U biti se kretalo rano jutro ili rano u noći, kako kad, i do iznemoglosti do tog i tog grada. Dakle, rekli ste, vrlo je bitna fizička sprema, psihička možda još i bitnija, ali ono što vam nije išlo na ruku, to su upravo spomenuti vremenski uvjeti. Dakle, taman kad ste bili tamo negdje kod Alpa, krenula je tuča, oluja. Da, zato sam krenuo na taj plan B, jer se svaki dan vi morate u taj planu B pratiti prognozu, znači nema, tu više nema opuštenja, pratiš sve. Svaki dan sam planirao rutu, sat vremena, karta, olovka, jer lijepo je to gledati u planu A, doma si pa gledaš, ovo je stvarnost pa se prilagođavaš uvjetima, a drugo, stavio sam sam sebi jednu obavezu da ću doći za 10 dana u Brisel, časno, kako treba doći, uzorno za sve hrvatske građane i hrvatske branitelje, onda sad tu nema grešaka, nemate pravo na grešku. Ne. Znači, nisam si mogao dozvoliti da me vremenski uvjeti zgaze, da ja ne mogu drugi dan voziti. Tako da sam taj skok plan B napravio puno žešći, koji je fizički daleko iscrpljeni bio. Psiha je ta koja me definitivno držala, jer bilo je, da se ne lažemo, bilo je dana gdje su bili bolovi abnormalni, jer vremenski uvjeti su takvi bili da jednostavno vi vozite, cijeli dan sam vozio nekih 18 sati, vi u biti stojite na mjestu zbog vremenskih uvjeta, duplo više se trošiš i tu je bilo ono bolova, ne znam kaj, a onda ta psiha koja te drži. Znači moraš naći onih 10 minuta kad dođete u onoj bad fazu, u tih 10 minuta ja imam svoje izvore kako se ja izvlačim iz njih van, da prevladam psihu, da nema tu sad odustajanja, nemoj stati i tako dalje. Ne. Pretežno je uvijek ta moje izvlačenje tih 10 minuta na vic o samom sebi koji to radi. Ne. Više šalu na sebi deneš i onda ti to izvuče. Ne. Je lakše. Ali? Je lakše. I drugo, samo činjenica zbog čega to radiš. Ne. Apsolutno. Ono što također treba spomenuti, dakle, na dva ste kotača, bicikl je u pitanju, ali na tom biciklu je gotovo 50 kg. Točno, skoro gotovo 50, ovaj put je bilo 48, tako je otprilike dok idem iza Knin. Jedno vrijeme sam putovao šatorom, pa sam usput iz šatora imao gore, jer nisam noćio nigde, nego u šatorima. Da, naporno je fizički, definitivno, pogotovo na usponima. Vi taj bicikl ne možete gurat. Kogod probali su generali u Kninu prošle godine ga dić podić, ja ga ne mogu podić iskreno. Znači morate ga sve skinuti s njega da bi ga digli. Naporno je definitivno. Izazov je, ja meni sam ja volim sam biciklirati, jer je neka iskustva iz prošlosti, iz kolega s posla, nažalost jedan je preminio prije 3 godine, 4 sad već ima, na putu do Vukovara, pa je bila ekipica zajedno i onda imaš obavezu kako objasniti nečoj ženi, niste krivi, ali s vama je bio, ne? Tako da ja bicikliram rađe sam, pa ako se kaj desi, meni na dušu. Ne? To je. Ja se u svakom slučaju nadam da se ništa loše neće desiti, eto, nije se desilo, hvala Bogu, niti ovoga puta. Kao što sam rekla, u 10 dana stigli ste na svoje odredište. E sad, s obzirom da su dani u pitanju, ipak ste morali noćiti i ono što ide u prilog cijeloj priči, da ste imali suport običnih ljudi koji su vas željeli udomiti, odnosno pripomoć na vašem putu. Pa da, mislim, planski je bilo od strane Ministarstva obrane, nisam se morao sekirati kad se tiče noći, ja sam ga svaki dan bukirao prema ruti, znači to je bilo moje, financijski sam bio osiguran za to, ali duš moje rute, gdje god su bili, mislim, vi nosite cijeli put od Varaždina do Brisela, je bila hrvatska zastava na biciklu, lijepe veličine, zajedno sa NATO-vom zastavom, gdje god sam došao, ljudi dolaze, prilaze, slikali bi se s vama, udomili bi vas da prespavate, da se nikud ne žurite pa budete tu 2 dana. U biti, ja se svima njima zahvaljujem, definitivno, i to su stvarno podrške koje ti puno znači u tim trenutkima, jer sam putuješ. Nema, ti si, znači, 10 dana sam ja sam sa sobom, znači, sve si u životu. Tako da njima se puno zahvaljujem.
ljudi iz Hrvatske, ljudi iz Herceg Bosne, znači bilo je čak i jedan Rus mi ponudio smještaj koji živi, to je bilo mjesto Mainz. Tamo živi godinama, kao da on to poštuje. Kad objasnite ljudima o čemu se radi ta priča, onda je to još veći žar, plamen, podrška. U Bruxelles kad ste stigli, dočekala vas je također cijela delegacija, ne samo Hrvatska, već i NATO saveza. Da, od NATO saveza me dočekala zamjenica glavnog tajnika NATO i u toj zapovjedništvu NATO-ih snaga, tamo to je ogromna zgrada, tisuće ljudi radi. Ono, doslovce svi, to je ono, ko da sam došao, ne znam, kod pape. Doslovce za jednog vojnika, recimo u povijesti, ovo je prvi put da se ikad i u hrvatskoj povijesti i u NATO-ovoj povijesti da je nešto ovako odrađeno. I onda kad te kasnije spoznate tu činjenicu da ko je vas očekao, znači nije stvar samo dočeka, stvar je koje je to gostoprimstvo bilo. Zamjenica glavnog tajnika je tada rekla jednu predivnu stvar koja je drtao je glas, a meni još više poslije te njezine reči, rekla je dobrodošao kući, ovo je tvoja kuća. I sad, nakon 1500 km provedeni sam sa tom mukom, pa nije ti svejedno, ne? Tako da mi je bilo ono, i sad mi je malo, baš ti je osjećaj onakav, ne? Mislim, impresivno. A znaš da je to za cijeli hrvatski narod i za sve građane Republike Hrvatske. Tako da tu sam znao da sam odradio veliku stvar za Hrvatsku. Kad sam vas pitala prije evo samog razgovora, kako ste se vratili kući, rekli ste kombijem i da je to bilo puno teže nego eto 10 dana na biciklu. Da, vratio sam se nazad sa kombijom od strane udruge koja me tamo pričekala. Taj kombi Opel nešto. Bio je puno teži put i muka, jer sjediti u kombiju s skrčenim koljenima 15 sati, došlo mi više puta da velim gospodinu Puju iz udruge gdje me pusti na biciklu, jer stvarno je mučno ovoga se voziti. A ono što također možda gledatelji ne znaju, ali kad je u pitanju tako dug put i to u kontinuitetu na dva kotača, onda zapravo čovjek niti ne smije naglo stati. Da, dolazi do prvog što ćete dobiti je groznica. Okay. Tijelo vam je naviknuto raditi 18-20 sati dnevno. Meni je najduži dan bio 23,5 sata, toliko sam vozio 386 km u komadu. I tijelo vam je naviknuto. To je ultramaraton. Vi ne smijete stati jer kontra reagira organizam. Dobivate groznicu, loše vam je. Meni je bilo otkucaj srca, su mi tad bili ono, katastrofa. Ne? I onda jednostavno sam taj prvi dan kad sam došao u Bruxelles sam tuš, samo da se oporavim čim prije, ugljikohidrati moraš uzimati, ja se ispražnjen totalno. Jedan sam jedan čekao povratak kući, jer je bio drugi dan, subota, nedjelja, više ne znam, bio je Bime Međimurski. Onda sam išao voziti 136 km da dođem opet u neku normalu. I onda sam stavio još dva dana kasnije sa 100 i jedan put sa 80 km da bi ja svoje tijelo doveo u neku normalu. Jer davno, kao sportaš, prije sam to doživio, pa su to jako loša iskustva za tijelo, tako da to morate voditi računa o tome. Ponukani iskustvom, znate kaj treba napraviti. Pa gledajte, evo sad mene očekuje 2.8. Knin. Meni je puno groznije voziti što se tiče cestovnih uvjeta na cesti u Hrvatskoj, definitivno, jer nemate biciklistički staza. Ono što je pohvalno za Hrvatsku, biti za Varaždinsku, županiju Međimursku i dio Koprivničke, tu su biciklističke staze. Sve kad prođete od Zagreba dalje, tu je priča završava i tu su rizici veliki za voziti, gdje je stvarno i fizički zahtjevno, a i psihički još više. Tako da mi je ono, kud je tu i temperatura velika u to doba, sami put je bilo 39, asfalt vam je 50, a vi ste po 18 sati na biciklu. Mislim, stvarno je, tijelo trpi, ali isto tako se moraš i brinuti za to tijelo. Znači, ne biš pa olako sve shvatiti. Apsolutno. Međutim, ono što znam je da namjeravate nastaviti svake godine put Vukovara i put spomenutog Knina. Međutim, što se tiče Brisela, prepuštate to mlađima ili? Pa gledajte, stvar je ovoga, sve zdravlja, kako sam rekla, svaki put, svaki moj intervju je... Prošli intervju je bio doslovce, ona moja prva reč, kad vaša kolegica mene pitala šta očekujem. Očekujem jedino da dođem živ do Brisela. Tak je i svaki put i za Knin i za Vukovar, to je prvo što očekujem, to je jedina nada.
A sad bicikliranje za Bruxelles za u buduće, da, ja bih rađe to propustio mlađim generacijama, jer je zdravlje najbitnija stvar. Jer ovo, ja da bih odvozio jedan Bruxelles 1500 km, ja sam odradio oko 20.000 km priprema. Znači, nije samo Bruxelles, tu je puno treninga, puno odricanja, uz posao, još uvijek sam djelatna vojna osoba i malo imate vremena. Ja vikendom pretežno vozim, onda taj vikend je po 400 km, 600, ne moraš kilometraža raditi. Znači, ovo da, Bruxelles, ako bude zdravlja, ko zna, za 5 godina i 20 godišnjica, onda sam ja star 55, pa ne znam, možda. Sve se nešto na petice okreće. Pa da. Ne, ja prije sam rekao i šale, još nisam papu vidio, ne, možda za Rim, ne. A to vam je ista kilometraža, tu vam je 1500 i nešto. Eto, dakle, tko zna. Ivice, ja vam se puno zahvaljujem na razgovoru. Želim vam prije svega, kao što ste sami rekli, zdravlja, kondicije i sigurna sam da ćemo još pričati o vašim putovanjima. Hvala vam lijepo. Na sportskim terenima Mladost u Čakovcu održan je 27. nogometni kamp djevojčica i dječaka pripadnika nacionalnih manjina. Cilj kampa je jačati zajedništvo i empatiju i ravnopravnost u društvu. 27. nogometni kamp djevojčica i dječaka pripadnika nacionalnih manjina održan je u Čakovcu. Posljednji put u ovom je gradu kamp održan 2016. godine, a sada se na stadionu Mladost ponovno okupio zamjetan broj djece. Na području Međimurske županije okupila su se 4 škole i to iz osnovne škole Kuršanec, Orehovice, Pribislavec i Male Subotice. Trenutno je na kampu prisutno 115 djece i sam cilj i ideja ovog kampa je zapravo ujediniti djecu s ciljem zabrane diskriminacije. S obzirom da ovo nije prvi kamp koji se održava ovdje, već je bio i 2016. godine. Djeca su se aktivno uključila, sretna su što mogu sudjelovati u ovom kampu i zajedno se družiti i nadam se da će sa sobom ponijeti jednu poruku odavde, zajedničko prijateljstvo, solidarnost i zajedništvo. Uz sportski dio programa i natjecanja, ideja kampa je osvijestiti problematiku diskriminacije, rasizma i neravnopravnosti u društvu, osobito među djecom i mladima, kao i problem rasizma na sportskim terenima. Ja sam zovem Igna Zino i imam 14 godina. Kako to da si odlučio doći na ovaj zanimljiv nogometni kamp? Pa došao sam malo da treniram nogomet jer jako volim nogomet. Je li inače igraš nogomet? Da. Koju poziciju? Strajker. I kak ide? Dobro. Kaj to znači, hoćeš dok još malo narasteš biti nogometaš? Da. Gdje budeš igrao? Kakve su želje? Da budem kao Ronaldo. Ervin je na kamp došao zajedno sa svojim prijateljima. Igramo se nogomet i ništa. Jeste imali kako zagrijavanje? Da. Kaj ste radili na zagrijavanju? Pa igrali smo se malo nogomet, napucali smo lopte i tako. Kaj sve dobar nogometaš treba znati raditi? Igrati nogomet. Samo to? Pucati, igrati, braniti. Nema normalna pravila da se ponaša. A jel treba biti dobar i u školi? Da. Kak tebi škola ide? Pa dobro. I kaj budeš radio kad narasteš? Policajac. A nogometaš? Pa i nogometaš. Da nogomet nije igra koju igraju samo dječaci, potvrđuje i velik broj prijavljenih djevojčica. Ja se zovem Jasmina, imam 10 godina. Malo. Ja se zovem Barbara, imam 10 godina. Kako to da su cure odlučile igrati nogomet? Pa lijepo. Mi volimo igrati nogomet. Kako vam ide? Super, pa, super, dobro. A koju poziciju igrate, jel znate? Ne znam. Lijevo, desno, naprijed, špica, draga. Dobro. Dajte vi meni lijepo recite, kaj vi osim nogometa tu sve radite? Jel se družite? Da, družimo se, pićemo tam sa Kinezom i to je to. A čime ćete se vi baviti kad budete velike? Ja za novinara. Kuharicom. Odlično, cure, sretno. Hvala.
S obzirom na to da upravo u Međimurju prebiva velik broj građana nacionalnih manjina, županija se trudi omogućiti im jednake uvjete i brojne sadržaje, prije svega za djecu i mlade. Međimurska županija, kao što ste rekli, ima brojne nacionalne manjine koje čine mozaik naše regije i kulture, i stoga je iznimno bitno posvetiti im posebnu pažnju i dati im punu podršku. Međimurska županija i dalje će pružati punu podršku svim projektima i aktivnostima koji jačaju zajednicu i utječu na pozitivne promjene u zajednici. Nogometni kamp djevojčica i dječaka pripadnika nacionalnih manjina održava se pod generalnim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske, Hrvatskog nogometnog saveza, Hrvatskog olimpijskog odbora Međimurske županije i uz podršku grada Čakovca. U organizaciji sa Svjetskom organizacijom Roma u borbi protiv rasizma, siromaštva, poduprli smo ovu akciju, akciju Jedan dan nogometa za naše romske škole, tako da iz područja grada Čakovca tu je osnovna škola Kurs. Vjerujem da će ovo tim mališanima biti ispunjeno srce dan, ali i godina, dobrim sjećanjima i pozitivom na današnji dan. Kako ističe gradonačelnica, osim jačanja zajedništva i ravnopravnosti, kamp ima i svoju zdravstvenu komponentu. S obzirom na brojke koje nam govore o pretilosti već naših mališana u osnovnim školama, sport je nešto što grad Čakovec naravno da promovira. Grad Čakovec je grad sporta. Zastupamo interes da se djeca bave sa svim sportovima koji postoje u gradu Čakovcu, a to su gotovi svi sportovi. Ulažemo u sportske dvorane, sportske objekte, ali bez mališana, bez ljudi koji će se baviti s tom djecom, nema razvoja sporta, tako da je ovo samo jedna od opet mjera, karika, poticaja da se i ovom granom sporta bave sva djeca s područja Međimurske županije. Došli smo do kraja emisije. Ako neki od priloga želite pogledati ponovno, svakako nas zapratite na Facebook stranici i YouTube kanalu VTV televizije. Gledamo se ponovno za tjedan dana, a do tad srdačan vam pozdrav!